Bitcoin se vraća iz mrtvih, iz ponora, međutim to nije tema, imam jednu puno zanimljiviju temu i jednu konstataciju i u ovom kratkom videu, noćnom videu, bavit ćemo se upravo sa tom temom, ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima dragi gledatelji, evo dok Bitcoin lagano se vraća iz ponora, želim vam nešto pokazati što se dogodilo prije desetak minuta, sad je ponoć, otprilike ponoć i 20, znači vi ćete ovo vjerojatno gledati ili noćas ili sutra ujutro, tako da za to vas neće biti dogodilo se prije 5, 10, 15 minuta, ali je jedna jako, jako zanimljiva tema i zato ćemo se sada baviti sa Bitcoinom i koliko je bilo ključno prije, koliko, go, prošle godine kad je promijenjena, promijenjena ona kampanja Buy Bitcoin, sjećao li se tiko više one kampanje Buy Bitcoin? Bitcoin, buy Bitcoin i tako dalje, kad je to sve promijenjeno, kad je krenulo se u novi kurs study Bitcoin. Kad su pametni ljudi, pametni mozgovi oko tog Bitcoina shvatili da nema ništa od te kampanje buy Bitcoin i onda svi to gledaju kroz kroz zaradu, kupi, kad se digne, prodaj, izađi i tako dalje i onda sve to gledaju špekulativno, špekulativno, a ne kao nešto što je budućnost. Promijenili su kompletnu strategiju i krenulo se u to study Bitcoin. Ajmo mi ljudima pokazati šta je Bitcoin, ajmo ih educirati, ajmo ih izučiti, ajmo im pokazati put kojim Bitcoin ide i kad oni shvate, neće ih trebati nagovara da kupe. Sami će ići u tom pravcu. Znači, kad ljudi shvate što je ovo. Study Bitcoin je puno jača forma od buy Bitcoin. Evo sad imamo primjer, ovdje podijelio je, podijelio je to je, gdje sam to podijelio, gdje sam to vidio, Justin Amash. Justin Amash, ja jednostavno ne mogu vjerovati kako se čovjek kako se čovjek okrenuo, znači bivši kongresnik i sadašnji kandidat za Senat. Čovjek ima preko 500 pratitelja samo na X-u i evo čovjek je prije, koliko? prije 26 minuta po mom vremenu stavio laser Ice, Stavio znači, ove Laser Ice popularne, znači ono, idemo Bitcoin te the moon, sam i te stvari, A gledajte šta se dogodilo, šta je prethodilo tome da je on shvatio u kojem pravcu to ide. Pa imao je, napisao je, imao je izvrstan sastanak i ovdje nabrao je nabrao 1, 2, 3, 4, 5, petero, petero profila je tagirao, međutim Denis Porter, jedan od najpopularnijih ljudi kad je Bitcoin edukacija u pitanju, čovjek koji je... Koji je uh, kako ka preobrazio mnoge čovjek koji doslovno educira ljude, pomaže mnogima i nakon sastanka sa ovim ljudima, čovjek ne samo da je rekao, ok, Bitcoin je onako, super, ajde, baš mi je drago da sam se našao s vama, nego se toliko oduševio da je odlučio na svoj Twitter staviti Laser Ice. I to nas vodi do onog zaključka s početka. To nas vodi, nemojte govoriti ljudima, buy Bitcoin, kupi Bitcoin, e, Bitcoin će ti demun i tako dalje. Onda je odgovornost na vama i danas, sutra, što god, da bude vi ste krivi. Da govori o me pero ili ovako, onako, niko neće reći sutra hvala ako ode gore. Ne. Strategija je uvijek bila ista. I najbolja i jedina. Study Bitcoin. E, slušaj, zanima me Bitcoin, kupi knjigu. Kupi dvije knjige, kupi pet knjiga, nauči sve o Bitcoinu. Tata niko neće trebati nagovarati da kupiš Bitcoin, tada ćeš ludit što ga nisi kupio ranije. Ludit. Sad vas pozivam, ima novih članaka na kriptoteme.io, a ako vas zanima price prediction za Bitcoin, tu ću vam staviti jedan video, uključite se i zanimaju me vaši komentari ispod tog videa i napomena, pogledajte rubriku sa shorts videima, ima dosta shorts videa tu na kanalu i bit će ih još. Veliki pozdrav!